Ja mislim da u ovoj situaciji valja voditi računa da kriteriji dodjele budu smisleni, da budu jednako dostupni svima, a državni proračun, nažalost, nije vreća bez dna. Njegovi prihodovni kapaciteti, limiti, sposobnost zaduživanja jesu naravno ograničeni i o tome treba voditi računa. Ja mislim da je velik problem što naš krizni stožer ima epidemiologe, to je dobro, međutim, nema nešto što recimo imaju Singapurci ili Koreanci ili ovi narodi na istoku Azije koji su puno uspješni u suzbijanju korone. Šta oni imaju? Oni imaju eksperte koji analiziraju podatke. Jer ako ste vi završili medicinski fakultet, teško da ste stručnjak, na primjer, da vam kažete da li su veći sprederi COVID-a kafići, restorani ili nešto slično. Oni jednostavno ne raspolažu tim znanjima. Možda su neka nešto i čitali, međutim, nije bitno da ste čitali, bitno je da li ste vi analizirali podatke. A oni koji analiziraju podatke, to su eksperti, recimo, sa FER-a. Tako da bi ja predložio da u taj krizni stožer uguraju nekoga koji je završio FER. Kroz različite subvencije o kojima se kod nas najviše govori su u stvari samo jedan dio priče. Drugi dio priče, i koji mislim da je u ovom trenutku već puno važniji, jesu mjere, aktivnosti, postupci da taj oporavak nakon pandemije bude što je moguće brži. Moguće je jedan smjer u kojem pustimo da se stvari razvijaju nekim svojim uobičajenim tijekom i to će dati jednu vrstu oporavka i jednu brzinu oporavka. Međutim, bilo bi moguće i jednim proaktivnijim pristupom vjerojatno i ubrzati taj oporavak. Dakle, jednim skupom mjera koje bi bile međusobno povezane, koje bi adresirale i dio problema koje mi već odavno nosimo sa sobom, bi vjerujem pridonijeli bržem oporavku. Naprimjer, povećati agilnost, organiziranost administracije u pripremi i realizaciji državnih investicija, naročito EU fondova. Isto vrijedi i za javna poduzeća. Povećati njihovu brzinu u realizaciji tih javnih investicija, uključujući i obnovu od potresa. Poduzeća će, zatim u jednom drugom području, poduzeća će u ovoj krizi biti suočena sa potrebom dokapitalizacija. Naime, naša su poduzeća visoko zadužena, neće se moći u potpunosti financirati u bankama. Bilo bi dobro izgraditi mehanizam kroz koji bi se moglo ulagati u kapital i time im osigurati brži oporavak. To definitivno, zbog toga što razlika između 31. prosinca 2020. i 1. 1.2021. je praktički samo stvar sekundi. Znači, mi definitivno, ako sad imamo velike probleme, a sigurno da imamo velike probleme u padu BDP-a i u četvrtom kvartalu, jel, neka vrst lockdowna, jel, definitivno ćemo imati problema sigurno i u sljedećem, barem prvom kvartalu, a vrlo vjerojatno i u drugom kvartalu. A nisam siguran da će biti cijela godina išta puno bolja. Jel? S te strane, upravo zbog toga mi moramo razmišljati o tome kako, na primjer, pomoći građanima, ali i poduzetnicima. Zbog toga što sad su još možda i držali nos iznad vode, međutim, to je obično situacija poznata čak i u ratu. Jel? Na primjer, u ratu je čovjek sposoban svašta podnijeti, jel? A onda kad nastupi mirnodopsko vrijeme, na neki način se organizam opusti i onda nastupi rak i svašta, PTSP. Tako da, najvjerojatnije, pravi problemi tek nastupaju u sljedećoj godini. Sve analize i nekako pogledi na ulogu države kazuju da će se u stvari uloga države nakon pandemije povećati, ne samo kod nas, nego u razvijenim zemljama koje su naučene, čija su gospodarstva naučena funkcionirati bez velikog prisustva države. A to će se sigurno dogoditi i kod nas, gdje je i inače uloga države velika. Pa ja se nadam, samo baš pokazatelji nisu u tome prilog, zbog toga što Hrvatska, recimo, kad je u pitanju korupcije i konkurentnost, među najgorima u Europi. Ja sam imao i neke članke o tome. Recimo, mi smo u konkurentnosti najgori, a u korupciji smo četvrti najgori, jel? Međutim, kao što znamo, naš premijer je bio premijer i u prethodnoj vladi, a ne čini mi se da je baš nešto poduzima u tom smjeru.
Čini mi se da sve naše vlade strahovito pate od tog socijalizma, jel? Oni strahovito vole imati kontrolu nad ekonomijom, to onda znači da jednostavno žele imati kontrolu nad gospodarstvom, jel? A da je to jednostavno jedan loš sustav, više nego jasno. A daću i primjer, jel? Naprimjer, da je dobro da SDP-ci i HDZ-ci vladaju našom privredom, znači našim državnim firmama, jel? Onda recimo INA ne bi bila mađarska, jel? A usto tako i naše banke ne bi bile austrijske, talijanske, što li već, samo ne hrvatske, jel? To je s te strane više nego jasno da državu treba što više isključiti. Naprimjer, ja sugeriram da bi bilo jako pametno da mi, ako stvarno želimo povećati konkurentnost i smanjiti korupciju, jednostavno raspišemo natječaje za direktore naših najvećih poduzeća. Naprimjer, jednom prvom čovjeku HEP-a, HEP je ogroman sustav, plati ako treba 10-15 tisuća eura mjesečno. Šta je to? To nije ništa. Samo je pitanje da li bi neko koji je premijer volio da postoji čovjek koji je plaćen 15 tisuća, a on je plaćen samo 2,5 tisuća. Malo anticipirati stvari koje nam dolaze, uzimajući u obzir strukturu našeg gospodarstva, uzimajući u obzir iskustva koja smo vrlo loša stekli tijekom razdoblja nakon prethodne financijske krize. Zbog toga bi taj jedan agilni i proaktivni pristup, mislim, ovoga puta bio jako dobro došao. Takav pristup bi bio sukladan i cilju koji ima vlada, a to je pristup eurozoni. Tako da, uz jednu proaktivniju politiku u različitim segmentima, kao što sam govorila, u području investicija, u području javnih poduzeća, stečajnog zakonodavstva, mogućnosti financiranja, agilnije državne administracije, pa ako ništa drugo ne ide, onda se fokusirati na digitalizaciju. Mislim da bi to dobro došlo oporavku. Mislim da ne bi trebalo gubiti vrijeme na očekivanje da će nakon krize sve biti dobro i vratiti se na staro nekom vlastitom mehanikom. Mislim da to nije realno jer mi upravo živimo u vremenu kada kriza strukturno mijenja gospodarstvo, mijenja radne odnose, mijenja poslovne odnose, mijenja načine obavljanja tih poslova. Neki će ljudi doći u jako tešku situaciju, neka će nova poduzeća nastati, neke će se nove prilike otvoriti. Zato mislim da taj jedan brži, efikasnija pozicija državne administracije, veća suradnja s privatnim sektorom, što je najvažnije, manje toksičnog političkog rušenja svakog pokušaja aktivne ekonomske politike. Sigurna sam da bi uz takav pristup i taj oporavak mogao biti i dinamičan i brz i dati ono što sam rekla, jedan optimizam i jednu energiju, odnosno spriječiti jednu, da se tako izrazim, postkriznu letargiju. Ono što je vrlo bitno za nas je da povećamo efikasnost državnog sektora. Jel? A da bi povećali efikasnost državnog sektora, ne smije biti strančarenje. Jel? Jer čim imamo strančarenje, imamo praktički nesposobnost, neefikasnost, a to onda vodi obično u propast. Jel?